Još vaš kad neće na njegu, znaš. Bela, ko je to? Bela! Da malo je pusti, neko ona sama mjese hulja. Ovo moje ne da. Ja ona tako hulja što ne. Ja ona ko bila. Ne vidi, ja ništa. Ne, to ona ne primjećuje me. Ona se upoznala, ja nju ugo, kako će kako sam to našao. Ti znači. Ova je bila plana. Tamo što ne smije ono, ono je... Ono ne smije, ja ovo uvijek. Čeci!